Pretvaranje razlomka u mješoviti broj, matematika 6 ili matematika 5. Vježba broj 2. Nastavljamo na vježbu broj 1. Imamo 16 petina minus 9 polovina i 52 sedmine treba zapisati u obliku mješovitog broja. Već smo u vježbi broj 1 pokazali kako se to radi. Pa sad idemo dalje. Znači imamo 16 kroz 5 je u stvari 16 podijeljeno sa 5 je 3. 3 puta 5 je 15, pa ovdje pišemo minus 15. 16 minus 15 je 1 i onda ovdje idemo u brojnik nam ide 1, a u nazivnik nam ide 5. Dakle, to 16 petina je 3,1 petina. Provjera, 3 puta 5 je 15 plus 1 je 16. Idemo u drugi dio ili drugi zadatak. Minus 9 polovina je minus, znači tu nam sad pojavio se prvi put minus. To nema veze, znači i minus i plus razlomci se rade na isti način. Minus prepišemo, a 9 polovina ćemo ovdje dijeliti. 9 polovina i u stvari 9 podijeljeno sa 2 je 9 podijeljeno sa 2 je 4, 4 puta 2 je 8, dakle tu oduzimamo 8, 9 manje 8 je 1, znači tu pišemo 1 polovina. Znači minus 9 polovina je minus 4,1 polovina i to je to. I idemo još 52 sedmine, 52 sedmine je 52 podijeljeno sa 7 je 7, 7 puta 7 je 49. 52 minus 49 je 3, dakle u brojnik ide 3, a u nazivnik ide 7. I znači 52 sedmine su 7,3 sedmina. Možemo provjeriti, 7 puta 7 je 49, plus 2 je 52. Dakle, to bi bilo to za vježbu broj 2. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.